Hvala. Mnogo je stvari bilo tokom rasprave. Pokušat ću da manje više pokrijem sve. Prvo, svašta smo se naslušali raznih gluposti, kad tako moram reći, oko ovih sankcija. Važno je da ljudi koji ovo gledaju budu mirni, da znaju. Republika Srpska preživjela je kad su joj smijenili predsjednika Republike. Preživjela je kad su joj smijenili člana predsjedništva. Preživjela je kad su joj smjenjivali ministre unutrašnjih poslova. Preživjet će i ovo Republika Srpska iznad bilo kojeg pojedinca. I nemojte svaljivati ni na opoziciju, ni na narod ovo što se dešava pojedincima. Ja bi se dobro zamislio i nadam se da će se i oni dobro zamisliti. Zašto je rukovodstvo Republike Srpske u ovakvoj izolaciji? Zašto je rukovodstvo Republike Srpske u svađi sa svakim na planeti? I zašto dobija sankcije od zemalja koje preko 100 godina gaje dobre odnose sa našim narodom? To nek se oni razmisle, nek oko toga odgovore. Mazalica, molim vas, gospodine Mazalica, zašto neko sjedi u CIK-u koji je nekad bio negdje kandidat? Molim vas lijepo, SNSD je, što omladina danas kaže, u tom sportu prekucao igricu. Vi ste potpredsjednika svoje stranke poslali za sudiju Ustavnog suda, ljudi. Pa pogledajte ko sjedi ovdje. Dekani, direktori, izvršni direktori. Na čelu institucija koje trebaju biti nestranačke, jednako dostupne svim ljudima u Republici Srpskoj. I vi da pričate o to. Nemojte, molim vas. Što se tiče CIK-a, ja znam da ste vi navikli da sa njim tamo radite šta stignete i kako stignete, sad to više ne može i razumijem što plačete. Što se tiče Trgovske gore, još to samo da kažem, ministrica Golić i ja jesmo na tome dobro sarađivali, Narodna skupština je skroz bila na tome zajedno i zato se zaista postavlja pitanje zašto SNSD dopušta da se bori za hrvatske interese iz dana u dan, a da dobijamo ovakve packe oko aerodroma u Trebinju, oko brojnih drugih stvari gdje je nama nešto bitno. I to je stvarno jedno pitanje koje ovdje, kada pričamo o vitalnim interesima, treba odgovoriti. I molim samo još ovu jednu rečenicu. Za nas je vitalni interes definitivno da SNSD, i to je najvažniji vitalni interes za Republiku Srpsku, što prije ode u opoziciju. I mi ćemo na tome raditi. Jer sad se pokazuje da ovaj narod i naša republika zaslužuje jednu poštenu vlast i oslobođene institucije. Hvala.